Posle žestokog konflikta između Maje Marinković i Stanislava Krofaka, javnost je ostala zatečena kada je starleta prišla MMA borcu, ističući da će istina o njihovom intimnom odnosu u hotelu kad tada izaći na videlo. Stanislav je to demantovao tvrdnjom da njihovu vrelu akciju produkcije reality elite nije mogla da usnimi, jer u tom delu kupatila nema kamera. Međutim, Marinkovićeva je nastavila da ga uverava da to nije istina. A Stanislav je u jednom trenutku zapretio da će se ubiti, tako što će skočiti na glavu sa krova bele kuće, ukoliko produkcija realitya Elita prikaže taj snimak svim takmičarima. Ja sam rekao, neću te prvi dirati, neću te ništa loše prvi uraditi, ali sve što mi napraviš ide ti duplo. Kunem ti se u svoje dete da će tako biti. Ne zanima me ništa, rekao je Krofak. Ti se kuneš u svoje dete da nećeš imati seks, pa ga imaš, istakla je Maja. Pred kamerama dobacio je Stanislav Sad ćeš da vidiš koliko si održao čerkinu reč kada bude izašao snimak našeg odnosa. Biće video. Evo ja ti se kunem da će biti, odgovorila mu je starleta. E ako to budem video, ja ću da skočim sa ove kuće na glavu. Zapretio je učesnik elite. Jel dogovoreno nasmijala se Maja? Dogovoreno, složio se krofak. Malo si se zavozao, ti si za mene indijanac, vidjet ćeš kad puste snimke sigurnosne kamere, rekla mu je Maja. Ne, to su vatrogasni aparati. Nema kamera u kupatilu u hotelu, rekao je Stanislav. Ima, ima, vidjet ćeš ti. Mene si vređao, a sad ćeš da ih da vidiš. Vidjet ćeš da imaju kamere. To su sigurnosne. Rugala se Maja. Nema ih, bio je uporan krofak. Ti si bolestan, poručila je Marinkovićeva. Prosto je da vidimo da li će pustiti snimak njihove akcije u toaletu.